Naime, jutro 24. kolovoza, točno u 20:54, djelatnici operativnog komunikacijskog centra Policijske uprave Međimurske zaprimili su dojavu da je u naselju Parag došlo do narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, uključeno je više osoba. Prilikom zaprimanja dojave u pozadini se čula pucnjava, to jest rafalno paljenje. Na mjestu događaja upućeni su djelatnici temeljne policije, naše policijske uprave i jedna grupa djelatnika interventne jedinice policije. Odmah, a nakon toga u pomoć su pristigli djelatnici interventne jedinice policije iz susjedne policijske uprave Varaždinske i poslije toga djelatnici antiterorističke jedinice iz Lučkova. Na mjestu događaja policijskim postupanjem, znači utvrđeno je da je došlo do tučnjave i da je došlo do pucanja iz vatrenog oružja u zrak i prema grupi ljudi. U toj pucnjavi više osoba zadobilo povrede i prosudne rane, znači ukupno 6 osoba je zadobilo prosudne rane. Svi su preveženi i zbrinuti u županijskoj bolnici Čakovec, znači jedna osoba preminula, a ostali se nalaze na obradi, kako je njihovo stanje, izvješteni ste od ravnatelja županijske bolnice Čakovec. To je još jedna osoba koja je zadobila ozljede u tučnjavi. Tri osobe, među kojima ona koja je pucala, su se udaljile s mjesta događaja. Operativnim radom na terenu, postupanjem i djelatnika kriminalističke policije, osobe su locirane nekoliko kilometara od samog događaja i tamo su iste lišene slobode. Isto tako, pretragom terena, naknadno je pronađeno oružje iz kojega je pucanje. Znači, zvali su nas točno da je došlo do narušavanja kad se pucalo. Znači, zato sam spomenuo taj detalj, da je baš u trenutku pucanja bilo dojava prema djelatnicima operativnog komunikacijskog centra. I rekli ste, tri su se osobe bile među kojima i taj koji je pucao udaljile. Da, gledali su se s mjesta događaja, pobjegli su, da. Jesu oni nisu ozlijeđeni, ali oni nisu... Ne, oni su pobjegli, oni su locirani, djelatnici krim policije su... Jesu li se opirali u uhićenju? Oni se, nisu se opirali u uhićenju. Jesu od prije poznate policije? Da. Znači, dvije osobe su prije... Pa zajedno naravno dati podatke pošto mogli. Ja sam jedan slučaj samo u tom naselju intervenirao. Pa dojava je puno više i tako da je stvarno složeno, od toga mi ne bježimo. Znači, praktički svakog. Imamo intervenciju, a se o najopičnijem politikanstvu i izbjegavanju vlastite su odgovornosti. Zašto to tvrdim? Kao policajac sa 35 godina staža, dakle, rekao sam informaciju da u naselju ima oružja. Šta to znači? Ja vam sad kažem, i u drugim naseljima oružja, ima i trgovine ljudima, ima i zlostavljanja djece i obiteljskog nasilja, ima i kamatarenja lifarskih ugovora jako puno, ima svaki dan narušanja neke javnog reda i mira. To je otprilike dovoljno za naoružati jednu diverzantsku satniju. Ono što jest problem, zašto, pa i gospodin Kajtazi ili drugi dušebriznici ne kažu ta osoba ima oružje, onda mi možemo eventualno dobiti sudski nalog. Ovo nije milicija, ovo nije 88. Dakle, policija ne može ući ni u čiji dom, prostor, stan, kuću, štagar, bilo gdje, bez sudbenog naloga. A nalog se može dobiti samo temeljem zakonskih pretpostavki. Dakle, ponavljam, ovo je najobičnija floskula zbog izbjegavanja vlastite suodgovornosti. Što se tiče stanja sigurnosti, Ministarstvo unutarnjih poslova i mi ovdje smo proveli i objavili pred 2,5 godine istraživanje koje kaže da stopa kriminaliteta u Međimurju, pogotovo u zoni romskih naselja, je dvostruko veća od prosječne. Dakle, mi to apsolutno znamo i mi poduzimamo čitav niz mjera. Međutim, kazneno djelo ubojstva situacijskom prevencijom se ne može prevenirati. Da je bila policijska ophodnja na 50 metara, na 300 metara ili na ulazu u naselje, bilo bi isto. Kako se može prevenirati ubojstvo i kako se može prevenirati nelegalno držanje oružja? To je dobro pitanje koje treba postaviti, pa i javno. Može se prevenirati generalnom prevencijom kroz presude. Ponavljam, 37 komada oružja u zadnjih 5 godina. Ne znam što je kalašnjikov prema
sine sam dva puta, dvije osobe u Paragu čuo da su za konkretnu osobu prijavili policiji da ima taj kalašnjikov prethodno, u prethodnom razlogu. Možete li nam to potvrditi? Jel da li ste dobili takvu dojavu konkretno za osobu koja su ličena za ubojstvo? Ili to nismo? Evo, da stavite konkretan upit, činjenica da smo mi gotovo svaki dan u pretrazi, u pretragama, u pojedinim naseljima, dakle, gotovo svaki dan. Praktički nema dana da nismo. Vjerovatno će se za godinu, dvije ili pet ili sutra dogoditi neko ubojstvo. Bitno je da, rekao bih, policija svoj posao radi vrlo dobro u ovim okolnostima, čak bih pohvalio međimursku policiju i to je činjenica. Mimo za to dokaze, argumente, činjenice. Kao što je činjenica, dakle, da bilo gdje u Europi, dakle, u Austriji, Italiji, u Njemačkoj, u Švedskoj, u najuređenijim društvima će se dogoditi kazneno djelo, teško i ubojstvo. To je jednostavno nešto što se događa još od Kajina i Abela i događat će se i sutra. Hvala.